Jeste li očekivali ovakvu presudu? Hoće li biti žalbi? Pogledajte, ja kao dugogodišnji iskusni vojnik, školovan i u bivšoj državi i ovdje i prošao sam svašta, uvijek sam bio spreman na sve, tako da me ova presuda na neki način nije baš nije iznenadila. Ja sam vjerovao, ne da sam se nadao, nego sam vjerovao da ću biti oslobođen krivnje. Što ste rekli vi sad malo prije, što se tiče žalbe, ja ću se u konsultaciju sa svojim odvjetnikom, znači kada dobijemo pismenu nepravomoćnu presudu ćemo razgovarati i vidjeti okolnosti i nakon toga moguća žalba na Vrhovni sud. Ja moram još ovom prigodom reći da mi je žao što sudsko vijeće na neki način nismo mogli objasniti način funkcioniranja oružanih snaga, postojanje usmenih zapovjedi. Mislim da ćemo to detaljno koristeći iskustva i sve pravne akte Republike Hrvatske koji su tad bili na snazi koristiti ako moj odvjetnik tako odluči da bude žalba. O čemu se radi? Ja i danas kažem da sam nevin. Ja sam radove u Sibinju i Slavonskom Brodu provodio sukladno obuci, sukladno pozitivnim propisima koji su bili tada na snazi. Tek 25.3.2011. godine djelomično, a potpuno u lipnju 2013. godine je zakonom obrani propisana i regulirana u članku 64 pomoć jedinicama lokalne uprave i samouprave. Znači, od kraja Domovinskog rata do tih akata se sve provodilo kroz obuku. Ja sam takih aktivnosti radio na 129 lokacija takim ili sličnim načinama kroz obuku. Isto tako, mi smo pokušali dati pravilnik, znači priručnik, propisnik koji regulira moje ovlasti, koji kaže da sam ja odgovoran za strateško upravljanje kova, za suradnju sa civilnim strukturama, za zapovjedanje operativnim postrojbama i naravno sa time i za provedbu obuke. Isto tako, u zapovjedi 25. rujna 2007. godine ja sam rekao da radimo obuku u cilju implementacije ciljeva snaga. Republika Hrvatska je preuzela 48 ciljeva snaga, ja kao zapovjednik koja sam bio odgovoran za 12 ciljeva snaga i jedan od tih ciljeva snaga je bio L4212, znači voz za horizontalne konstrukcije, koji je radio konkretno u Sibinju i Slavonskom Brodu. Moram se osvrnuti na usmene zapovjedi. Ja ne mogu vjerovati da general Lucić je pokazao svoju nevjerodostojnost i laž kroz svoj iskaz kad je rekao da zapovjedi usmene postoje samo u ratu. On je sam bio sudionik, to je propisnik, pokretač akata, znači pravilnika o službi, koji kaže u članku 21 stavak 7 da zapovjedi mogu biti pismene i usmene. Nigdje ne kaže koji je omjer pismeni na osnovu usmenih zapovjedi. Jedino kad se radi zaštita imovina ljudi, to jest stražarsko osiguranje, to je jedina aktivnost koja se u miru i ratu radi sa bojevim streljivom, znači mora biti pravno regulirano. Isto tako on je rekao da zapovjedi usmene se daju samo u ratu. To je apsolutna laž i neistina. Pravilnik ne razlikuje ratno od mirnodopskog stanja. Jedino od članka 63 do 68 pravilnik govori o postupanju s ratnim zarobljenicima u slučaju rata i sukoba. Ja ne znam zašto je general Lucić lažno i na takav način svjedočio. Ja sam rekao, ja sam pokušao kroz svoju obranu reći desetke primjera. Uskočki svjedoci su govorili o primjerima usmenih zapovjedi i što se tiče inženjerije, inženjerijskih radova koje smo dobivali od ministra obrane i načelnika glavnog stožera Skakavac, Udbina, Posavski Podgajci, Bundek, Kukuruzari, pa do usmenih zapovjedi za ostale aktivnosti. Ja sam dobio od generala Lucića desetke, stotine, tisuće usmenih zapovjedi, ja to i dan danas kažem, tisuće zapovjedi mi dao usmene. Nestanak Antonije Bilić, potraga za pokojnim generalom Koradom, on mi je zapovjedio da dignem dve besplatne letjelice tipa Skylark u noći da pomogne MUP-u. Kornatska tragedija, poplave, organizacija raznih aktivnosti. Ja sam organizirao tečaj za 30 djelatnika SOA-e, trotjedni tečaj na Gašincima, tri tjedna su spavali, pili, trošili moje streljivo, resurse.